Naši urednici su dobili zadatak prokomentirati sve pjesme ovogodišnjeg Eurosonga. Nakon što smo mi to sve zbrojili, oduzeli, dobili smo top 10 pjesama ove godine. A pobjednika saznajte na kraju ovoga videa, zato ostanite uz nas. Mislim da će ukrajinski nastup ove godine imati posebno značenje kako za Ukrajince, tako i za sve nas diljem Evrope kojih budemo gledali. Njihova ovogodišnja pjesma jedan je od mojih favorita jer ima sve ono što mi se svidjelo prošle godine u njihovoj pjesmi, opet je i pomalo drugačija i ima nekih novih stvari, tako da ne možemo reći da je to nešto što smo već vidjeli i čuli od Ukrajine. Ukrajincima želim ove godine što bolji nastup, želim što više bodova i na kraju krajeva što bolji plasman kako bi to u svoju domovinu na kraju donijeli bar malo sreće i radosti. Sretno Ukrajina! Pozdrav svima, došli smo do samog kraja Razmišljamo na glas i Norveška je ušla u naših top 10, što za mene nije nikako iznenađenje, zato što predviđam da će se tako nešto dogoditi na Eurosongu i zapravo predviđam im puno više od top 10, iako se neki možda neće složiti sa mnom, ali eto, vidjet ćemo. Vrijeme će pokazati, ne kaže se bez sve to. Zašto se meni sviđa ta pjesma? Mislim da je to jedan savršeni primjer zezatorske pjesme, koji, dakle, nije samo, to nije samo zezancije zbog zezancije, nego je to jedna zapravo dobra pjesma koja na savršen način privlači svoju publiku i mislim da ona funkcionira i, dakle, bez nastupa u studijskoj verziji, ali dobija tu svoju nekakvu puninu sa tim nastupom. Tako da, eto, vidjet ćemo što će se dogoditi u svibnju, a do tada navijajmo za Norvešku! Jedan od mojih favorita ovogodišnjeg Eurosonga je definitivno naša predstavnica Mija Dimšić, koja nam se predstavlja s pjesmom Guilty Pleasure. Ta mi se pjesma od početka svidila jer je riječ o country pjesmi, Taylor Swift džira šta kod mene uvijek pali, a Mija svojom vokalnom interpretacijom podiže samu pjesmu. Naravno, jako mi se sviđa i tekst s kojim se mogu poistovjetiti. A moram istaknuti da mi se iznimno dopada i hrvatska verzija i potajno se nadam da će ona biti uključena u finalni produkt koji ćemo vidjeti na Eurosongu. Ne preostaje mi ništa drugo nego pozdraviti Miju, reći joj da se sigurno vidimo u finalu i zaželjeti puno sreće. Pusa Mija, čao! Hola, ¿qué tal? No se confundan, señoras y señores. Yo no hablo español muy bien, pero hoy tengo que hablar de Chanel. Ajmo sada naš. Sljedeća pesma koju ćete čuti u top 10 ovogodišnjeg RNA je ona koja će predstavljati Španiju, a reći ću je o Chanel i pesmi Slomo. Priča jednoj jako, jako zaraznoj, ritmičnoj, brzoj pesmi koju izrazito diže pevačicina energija, pevačicin nastup i sjajna koreografija. Tako da ja zaista verujem da bi ove godine Španija sa ovom pesmom i zaista mogla bude u top 10. Pozdrav svima, ja sam Josip i stigli smo do kraja još jedne sezone Razmišljamo na glas. Drago mi je vidjeti da je moja ovogodišnja favoritkinja završila u naših top 10, a moja favoritkinja je predstavnica Litve Monika Liu. Monika me osvojila svojim neizmjernim šarmom, ogromnom karizmom, prelijepim izvođenjem pjesme Sentimentai i ne sumnjam da će fanovi, a vrlo vjerojatno i žiri, obilato nagraditi Moniku i njezinu senzualnu izvedbu ove pjesme i vjerujem jako dobar i kvalitetan staging. Nadam se da ste uživali čitajući naše komentare, naša razmišljanja na ovogodišnje natjecatelje i pjesme u ovogodišnjoj eurovizijskoj sezoni.
Nadam se da ćemo imati uskoro još novih projekata i suradnje sa vama fanovima i našim čitateljima. I do sljedeće godine, pozdrav! Evo, dragi čitatelji portala Eurosong.hr, pozdravljam vas puno iz svog dvorišta i ovim putem želim čestitati nizozemskoj predstavnici STN na top 10 plasmanu u ovogodišnjem izdanju projekta Razmišljamo na glas. Želim vam puno sreće u Torinu i vidimo se za koji tjedan kada počinju probe. No dok oni Lijep pozdrav, ja sam Matea i veliko mi je zadovoljstvo da vam predstavim svog ovogodišnjeg favorita za pobjedu, a to je Italija. Pjesma Brividi je jedna prekrasna ljubavna balada koja je po meni čisto remek djelo, još jedna u nizu savršenih talijanskih pjesama. U izvedbi našeg nesuđenog pobjednika iz 2019. godine Mahmud i novopečeno dakle lice na eurovizijskoj sceni Bianco. Odradili su savršen duet, zaista dakle pjesma koja osvaja svojom emocijom. Za mene od prvog dana glavni favorit za pobjedu i zaista to i dalje smatram. Mislim da Talijani zaslužuju drugu pobjedu za redom, da obrane taj naslov na domaćem terenu i ja i zaista držim fige i navijam za njih u Torinu. Bok, ja sam Bartol i moj favorit za pobjedu na ovogodišnjem Eurosongu je Švedska, Cornelia Jacobs sa pjesmom Hold Me Closer. Jednostavno, pjesma mi je sjela na prvu, ima predivan instrumental, odličnu razradu, Cornelia stvarno divno pjeva i imam dojam da svaku riječ u ovoj pjesmi pjeva iz srca i zapravo je to ono što me osvojilo na prvu i to je ono zbog čega bih htio vidjeti Švedsku ponovno, dakle po sedmi puta na pobjedničkom postolju. Bok, moje ime je Edita i jedna od meni najdražih predstavnica ove godine je Andromaha s pjesme Ela, odnosno Cipar. Meni je jako drago da je Cipar ove godine odlučio otići u malo drugačijem smjeru, nisu se odlučili za jednu pokretnu plesnu pjesmu, već je u pitanju jedna baladastičnija pjesma. Jako mi se sviđa, zapravo to je jedna od rijetkih pjesama koja mi se od prvog slušanja sviđa i da mi se nastavila jednako sviđat i dalje. Pjesma mi je zaista zarazna, ima jednu odličnu energiju, sviđa mi se taj prizvuk koji je malo tradicionalniji, ali u jednom modernom pakiranju i jako se radujem vidjeti kako će to izgledati na samom stage-u, obzirom da do sad nismo dobili puno prilike nekakvog insajda i nadam se da će možda ove godine napokon Cipar odnijet svoju dugo očekivanu pobjedu. Umjetnica mora biti zdrava, biti zdrava, biti zdrava. Bok svima, moje ime je Sanja i pobjedu Konstrakta u projektu Razmišljamo na glas očekivala jesam. Zašto? Zato što se radi o jednoj originalnoj pjesmi s kojom je Konstrakta uspjela osvojiti čitavu regiju. I drago mi je da sam mogla svjedočiti njene pobjede u Beogradu i nadam se da se stvar može ponoviti i u Torinu. Mislim da ima nekoliko dobrih preduvjeta za to. Prvo i osnovno je iznimno zanimljiva pjesma, drugo je upočatljiv nastup koji Konstrakta još dodatno podiže na višu razinu sa svojom beskrajnom karizmom gdje ona tu pjesmu i nastup nosi zapravo svojim pogledom. Onda imamo onaj jako catchy dio sa koreografijom Bit, bit, biti zdrava i imamo taj latinski koji je dosad neviđen na Eurosongu, tako da je baš jedan kompletan paket onoga Konstrakta na Eurosong. Zato moje kolege s portala Eurosong.hr i ja Srbiji dajemo 12 bodova i smatramo da u Torinu umjetnica može biti